Smo, mi znamo po brojkama. Ja bih se prvenstveno htjela obratiti čelnim ljudima UNICEF-a, jer je UNICEF prepoznao agenciju i zajedno s agencijom i prošle godine krenuo u projekt Mliječne staze. Mliječna staza je prošle godine bila posvećena problemu koji je prepoznat kao mogućnost da se djeca sa posebnim potrebama, djeca s teškoćama u javnosti uzdignu. Ove godine je to tema mentalnog zdravlja. Sva istraživanja koja ima, ne samo agencija, nego koja provodi Republika Hrvatska, ukazuju na to da je mentalno zdravlje mladih, pogotovo nakon pandemije, u izrazitom pogoršanju. Sve ovo što su rekle prethodno moje sugovornice ukazuje na izrazito lošu situaciju samozljeđivanja, depresije, suicida. Program Pomozi da je zaživio preko platforme ETA Edu Agencije za odgoj i obrazovanje, koja se obraća nastavnicima, stručnim suradnicima i svima koji rade s mladima. Iznimno je važno u razredu prepoznati problem mladog čovjeka, ne samo prepoznati, uputiti ga na moguću stručnu pomoć. Ova platforma koju je predstavila profesorica Musić Milanović, sve što je rekla i školska psihologinja i sve ono što će se nastaviti kroz ovaj program, ideja je da mladom čovjeku treba pomoći kada ima 14, 15, 16 godina. Tada se osjeća nemoćno. Kasnije, ako smo mu pomogli, on će si sam moći pomoći. U tom smislu, zahvaljujem vam na pozivu od agencije i uz agenciju uvijek možete imati suradnju u što ste se već uvjerili, a ne samo ispred agencije, nego i osobno volonterski podržavam projekte vezane uz ne samo edukacije, nego i pomoć osvješćivanja ranog oboljenja od raka, pa tako i u ovom slučaju situacija sa mladima i njihovim mentalnim zdravljem. Hvala.